za ovaj centar za liječenje, produženo liječenje dekubitalnih rana kod 100% ratnih vojnih invalida prve skupine, da je ministarstvo i samo drugo odabrali baš KBC Zagreb. Ponosan sam na ovu ustanovu, najveću ustanovu u Republici Hrvatskoj zdravstvenu, i ponosan na sve djelatnike koji rade, ne samo u zavodu i klinici, nego i svih njih 6103 na današnji dan koji rade u KBC u Zagrebu. Reći ću vam da je ministarstvo hrvatskih branitelja na sastanku tog inicijativnog odbora izdvojilo značajna sredstva. Ja i ministar razgovaramo da je to bilo tamo toliko koliko je trebalo. Radilo se nekih 400.000 eura za građevinsku adaptaciju i za opremanje tog odjela za zbrinjavanje kroničnih rana. Bi ga mogli na neki način sistematizirati u našem ustroju. I ja vjerujem da je ovo veliki korak u boljem zbrinjavanju hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine i da će zdravstveni ishodi kod njih u buduće biti bolje, bit ćemo efikasniji zbrinjavati hrana i na neki način pridonijeti ukupnom zdravlju tih najtežih ratnih vojnih invalida hrvatske vojske ili hrvatske policije. S obzirom da ste, profesor Čorušić, vi govorili o brojkama, a naše živote u stvari obilježavaju brojke i slova na neki način, od toga kako se zovemo, kada smo rođeni, gdje smo bili, što smo radili, sve se to može pretočiti u brojke i slova, onda dopustite da ja nešto kažem kao žena o emocijama koje nas vode prema uzvišenim ciljevima i onima koje nas vode prema ostvarenju tih ciljeva. Jedna od emocija svakako je žrtva, požrtvovnost, osjećaj obaveze i požrtvovnosti. Zatim je tu usredotočenost prema cilju. Tu je također i onaj osjećaj rizika, hoćemo li uspjeti ili nećemo, ali evo, uspjeli smo. I zapravo bih se najprije zahvalila s hrvatskim braniteljima koji su danas ovdje, onda onim braniteljima koje vi predstavljate, a koji nisu svi mogli biti danas s nama. I potom bi se zahvalila i svim ostalim hrvatskim braniteljima, onih koji su danas među nama i onih kojih nema, jer su nas naučili mnogo toga. Dragi članovi udruge hrvatskih ratnih vojnih invalida 100% prve skupine, na čelu sa predsjednikom gospodinom Đurom Boškim, sa vašim njegovateljicama. Nakon što smo jučer potpisali ugovore sa 33 zdravstvene ustanove o nastavku programa preventivnih medicinskih pregleda za hrvatske branitelje, među kojima izrazito veliki broj i veliku najsnažniju ulogu u tom procesu, u tom programu ima Klinički bolnički centar Zagreb, na čemu se zahvaljujem ravnatelju. Koristim ovu prigodu još jednom iskazati zahvalu i Ministarstvu zdravstva i ministru Viru Berošu, Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, svim zdravstvenim ustanovama koje od 2016. godine pa na ovamo prepoznaju smjer našeg djelovanja, prepoznaju naše prioritete, a danas u nadležnosti i u opsegu djelovanja Ministarstva hrvatskih branitelja zasigurno čuvanje zdravlja hrvatskih branitelja spada u najvišu razinu prioriteta. Istaknut ću posebnu važnost u osmišljavanju tih mjera upravo suradnju i partnerstvo sa udrugama proisteklima iz Domovinskog rata. Ulaskom ovdje u ovaj prostor vjerujem da ste zamijetili i jedno spomen obilježje, to je spomen obilježje koje je HVIDRA Republike Hrvatske postavila. Naime, ovaj prostor ima i to simbolično značenje, ovdje je osnovana HVIDRA Republike Hrvatske
i zato uz ovaj novi sadržaj o kojemu danas govorimo, itekako je važno prisjetiti se i tog detalja. Osmišljavamo ovaj koncept, osiguravamo potrebna financijska sredstva za građevinsko uređenje, za nabavku opreme, ali ono što je posebno važno, zapravo najmanji problem je građevinsko uređenje i nabavka opreme. Neizmjerno se zahvaljujem vama predstojniče, vama ravnatelju, svim djelatnicama i djelatnicima, cjelokupnom zdravstvenom osoblju ove ustanove, jer od prvog trenutka, od inicijative uređenja i uspostave ove ustanove, imamo toliko pozitivnih dojmova i pozitivnih poruka koje su nas svo ovo vrijeme ohrabrivale da u što kraćem roku stavimo u punu funkciju ovu ustanovu. Kao jedinstveni prostor sa... Za invalide, branitelji, za medved. Da. Ali su branitelji to inicirali, za ministarstvo branitelji. Da, to ne znam imati ovdje, pa ćemo onda vidjeti i za Split, i za Osijek, pa ćemo... Split, Osijek i Rijeku još. Ali evo, ovo je jako važno da sad vidimo i postignuće koje ćemo imati ovdje u liječenju i... Izvolila sam se sad.